neke naša, razumiješ ti, hrvatska domovina i zemlja i neke naša vladavina, nek naš čovjek vlada s nama i s tim smo zadovoljni. Tako je. Ba, hvala Bogu. Uzdaj se u Boga i u narod svoj. Na Hrvatskoj smo zemlji, dobro. Nekad su se gradile utvrde poput Počitelja da bi se obranila Južna Hrvatska. Nema čvršće i jače granice od živih ljudi. Zbog toga na ovim prostorima i gradimo hrvatska naselja. Ovom ti prije što se i danas po Mostaru pale hrvatske zastave i što se poziva na džihad. Nalazimo se pred hrvatskim domom Herceg Stjepan Kosača u Mostaru. U hrvatskoj općini Mostar i na svetom hrvatskom tlu. Inače, Herceg Stjepan Kosača je otac kraljice Katarine, posljednje hrvatske kraljice koja je rođena u Mostaru. A kraljica Katarina je značajna po tome što je Hum i Bosnu zavještala Svetoj stolici. Točno 509 godina trebalo je hrvatskom narodu da 1991. godine utemeljenjem Hrvatske zajednice Herceg Bosne, a poslije Hrvatskog vijeća odbrane, da se krvlju odbrani tuđinskog jarma. A bit će ovo super ovdje.